Oni ste trebali u London, pa više sjelo čini na slovo. Crko maršal. Kvario s avion, to se često događa. A ne mogu blokirati cijeli tjedan i planirati, s obzirom da je to ipak trebao biti jedan protokolarni, revijalni posjet u kojem sjediš 5 sati na jednom mjestu, onda bi vjerojatno trebao otkazati i ovo, tako da... Znači, niste prerazočarani? Razočaran? Što ne idete? Ne, želim kralju dug život i da bar vlada ko majka. Što znači još 70 godina. Bez zezanja. Evo, neka bar doživi majčinu dobu.